Možemo se pomoliti zajedno za ovu pomoć. Hvala ti, nebeski Oče, za tvoju milost, hvala ti što si mi iskazao ljubav. Hvala ti za ovo jutro koje možemo zajedno štovati tebe. I mi ovdje i ljudi koji se sastaju širom svijeta, da možda smo vidjeli tebe u imenu Isusa. Hvala ti. Volimo te jer si ti nas volio prije. Priznajemo da živimo od tvoje riječi, da smo potpuno ovisni o tebi i želimo biti ovisni o tebi. Hvala ti što si nas oslobodio od duha neovisnosti koji nas je držao u tami i u robstvu. Hvala ti za našu braću i sestru u Kristu koji se sastaju danas širom svijeta da štuju tvoje ime. Molimo da blagoslaviš ovu poruku i da učiniš da imamo koristi od nje. Da naš duh se okoristi, naša duša i naše fizičko tijelo. Amen. Amen. Evo, ovo je zadnja nedjelja u kalendarskoj godini 2019. I o čemu govoriti danas, razmišljao sam, i jedna tema koja bi se sama po sebi mogla nametnuti, bila bi da zahvalimo Bogu za sve dobro što je bilo u 2019. Bilo je puno dobrih stvari u 2019. Jedna od njih je što smo preživjeli 2019. Jedna je da je Bog ispunio sva svoja obećanja kojima se obvezao i vezao za svoj narod. On sigurno nije ispunio neke od naših želja, vezano za to nije se ni obvezao, pa ih onda ni ne ispunjava. Ali kako kaže apostol Ivan, mi znamo da nas Bog uslišava kada molimo po njegovoj volji. Naravno, on to radi i u njegovo vrijeme. Kao što sam rekao malo prije, na bogoslužje koje će biti na uveče zadnjeg dana ove godine, imat ćemo priliku kako bude tu zahvaliti Bogu za sve. Tako da ja danas neću govoriti o zahvalnosti, već sam izabrao nešto za govoriti s čim vjerujem da smo se borili u 2019. i boriti nam se u 2020. I redak koji sam uzeo vezano za to je Izreke 10.12. gdje kaže ovako: mržnja izaziva svađe, a ljubav pokriva sve grijehe. Još jedan put ću ponoviti: mržnja izaziva svađe, a ljubav pokriva sve grijehe. Dakle, želim nešto reći o mržnji. Mržnja je jako ozbiljna stvar. Mržnja je jedna od prvih manifestacija pada čovjeka. Kada je čovjek pao, mržnja se začela u čovjeku i Kain je ubio Abela. Kain je ubio Abela zato što ga je mrzio. Nije sad bitno zašto ga je mrzio. Bitno je da je u njemu rođena mržnja. I mržnja je sastavni dio ljudske vrste, ljudske rase. Suprotno mržnji, kraljevstvo Božije je kraljevstvo ljubave. Mržnja uvijek aktivno traži svađu. Mržnja proizvodi sljedeće vrste ponašanja: ljutnju, zamjeranje, gunđanje, gledanje truna u tuđem oku, osuđivanje, osvećivanje, kažnjavanje, ubijanje itd. A ničemu od ovoga nema mjesta u Božjem kraljevstvu. Kao ni u životima onih koji slijede Isusa Krista. Riječ Božja kaže da ljudi koji pripadaju Kristu su razapeli ovakve stvari ili strasti u njihovim životima. Mržnja zahtjeva da se drugoga optuži, opravdano ili neopravdano, i da ga se kazni. Također, mržnja zahtjeva da se drugoga izuzme iz milosti i milosrđa. Tako da je mržnja u potpunoj suprotnosti milosti i milosrđa. Biblija je puna svjedočanstava o mržnji. Josipova braća su Josipa prodala u ropstvo jer su ga mrzili. Nakon puno godina oni su došli u Egipat, ne znajući da Josip sad tamo vlada, nisu ga prepoznali. I Josip je s njima radio neke tretmane da vidi da li još robuju mržnje. Je li još mržnje nešto što jako okupira njihove živote? I kad se uvjerio da ih je vremenom Bog, dragi, uspio uvelike osloboditi
tog daha mržnje, onda im se predstavio, plačući, ko je on. Ljubav, s druge strane, teži pokrivanju tužih prijestupa, grijeha i grešaka. Ponovit ću još jedan put ovaj redak iz pisma, kaže: mržnja izaziva svađe, a ljubav pokriva sve grijehe. Riječ za pokrivanje tuđih prijestupa u ovom retku dolazi iz istog korijena kao riječ koja se koristi kad pismo kaže da je u vrijeme potopa voda pokrila ili prekrila cijelu zemlju. Kao što su vode u vrijeme potopa prekrile cijelu zemlju, tako istinska ljubav ima uvijek težnju da prekrije grijehe, da ih pokrije, da ih makne, da zaštiti, da izbavi, da poravna. To je karakteristika ljubavi. Dok na drugu stranu, ponavljam, mržnja želi da istakne tuđe grijehe, da ih naglasi, da ih, ako je moguće, proširi informaciju o njima i da na kraju se osobu kazni. Mržnja je, prema naučavanju Isusa Krista i njegovih apostola, jasan pokazatelj neimanja bliskog odnosa s nebeskim Ocem i Sinom Očevim Isusom Kristom. Pisano je: ljubljeni, ljubimo jedne druge, jer ljubav dolazi od Boga. I tko god ljubi, od Boga je rođen i poznaje Boga. Tko ne ljubi, nije upoznao Boga, jer je Bog ljubav. 1 Ivanova 4, 7-8. Također Ivan kaže: ako vršimo njegove zapovjedi, po tom znamo da ga poznajemo. Tko tvrdi poznajem ga, a ne vrši njegovih zapovjedi, lažac je i u njemu nema istine. Ali tko god vrši njegovu riječ u istinu, u tome je do savršenstva došla ljubav Božja. Po tome znamo da smo u njemu. Ko tvrdi da ostaje u njemu, taj mora tako živjeti kako je on živio. 1 Ivanova 2, 3 do 6. Krajnji pokrov ili ultimativni ili najuzvišeniji pokrov ili prekrivanje ljubavi dolazi od Boga, našeg Oca, koji je žrtvovao vlastitog Sina kako bi sebi omogućio da pokrije sve naše grijehe, sva naša bezakonja i sve naše prijestupe. Na zadnjem bogoslužju sam govorio o Gospodinovim blagdanima i najveći blagdan u Izraelu bio je Jom Kipur ili Dan pomirenja. I unutar tog blagdana veliki svećenik je žrtvovao dva jarca. Odnosno, jednog je žrtvovao, a drugog su trebali odvesti u pustinju. I pismo kaže da taj žrtveni jarac koji je nosio grijeh Izraela u pustinju, da je preko tog jarca, u njihovom slučaju samo za tu godinu, Bog od Izraela maknuo sve grijehe, sve prijestupe i sva bezakonja. To je Bog učinio za uvijek onima koji vjeruju u Isusa Krista. On je odmakao od onih koji vjeruju Isusa sve njihove grijehe, sve prijestope i sva bezakonja. Postavlja se pitanje: zašto nas onda i u praksi i u sjećanju to muči ponekad? Zato što još u potpunosti ne vjerujemo u to. Još nam vjera i spoznaja te istine treba rasti. Mi živimo onako kako sebe vidimo. Ako se vidimo kao neuspješne, krhke, jadne, točno ćemo tako živjeti. Što više vidimo ko smo u Kristu Isusu, to automatski mijenja i naš pristup, naše unutarnje porive, kao i naše ponašanje. Tako da, u stvari, vjernikova vjera ne raste. Kad kažemo da neko ima veliku vjeru, u stvari on ima jako otvorene oči srca. Pavao moli za crkvu da joj se otvaraju oči, da vidi ono što već ima. Tako da onda veliku vjeru možemo zvati jako otvorene oči srca, odnosno jako dobar vidik onoga što je u Kristu. Mržnja i ili ljubav pokazatelji su dubine nečijeg predanja Bogu i intimnog poznavanja Isusa Krista. Biti u Kristu očituje se, kaže Ivan, življenjem kao što je on živio.
Pa se postavlja pitanje, a kako je to on živio? Živio je tako što je stavljao u praksu ono što je govorio. Odnosno, govorio je samo ono što je živio. Tako je Mesija živio. Riječi koje je govorio, poput onih najizazovnijih, kao što su ljubite svoje neprijatelje, činite dobro onima koji vas mrze, blagoslivljajte one koji vas proklinju, molite za one koji vas progone, bile su opis kako je on živio. A on je savršeno očitovanje samog Boga. Ništa od onoga što je Isus rekao nema, a da on to nije i živio. Sve što je rekao možemo u Bibliji naći da je tako i živio. A svojim učenicima je zapovjedio. Ne savjetovao, ne dao na izbor, nego zapovjedio. Ljubite jedne druge kao što sam ja vas ljubio. Ivan 13.34. Dakle, da se prisjetimo da Isus ovi prvi sljedbenici, posebice apostoli, ničim nisu zaslužili, kao i nitko drugi, da on njih voli. Ako govorimo o zaslugama, upravo su zaslužili da ih ne voli, jer su oni njega izdali. Dok su bili s njim, radili su mu puno problema. Toliko su mu problema radili da je u jednom trenutku rekao: dokle ćete me mučiti, dokle ću biti s vama. Dakle, ako govorimo o zaslugama njihovim, za njegovu ljubav njih nema. Dakle, on je njih ljubio vlastitim izborom. To je kraljevstvo Božje. Kraljevstvo Božje je ja odlučujem ljubiti. Koliko je do mene, ja odlučujem živjeti ljubavlju. I onda je on njima to na kraju, a također i nama zapobjedio. Treba pripomenuti da nije sva mržnja loša. Postoji pozitivna mržnja. Pismo kaže: strah Gospodnji mržnja je na zlo, oholost, samodostatnost, pun zloće i usta puna laži, to ja mrzim. Izreke 8.13. Ovdje se možemo malo prevariti, pa kad čujemo ovo oholost, samodostatnost, put zloće i usta puna laži, to ja mrzim. Pa da brzo reagiramo, tako je Bože, to ja mrzim kad vidim kod drugih. Ali ja mislim da bi ovoj riječi trebali dodati još jednu, pa ćemo ući u malo bolji kontekst. Svoju oholost, svoju samodostatnost, svoje zlo i svoje laži ja mrzim. A tuđe želim pokriti, prekriti, pomoć čovjeku, ako mogu, da izađe iz toga. Međusobna mržnja, averzija, netrpeljivost pripadaju djeci ovoga svijeta. Na drugu stranu, ljudima koji su primili milost i ljubav Božju, dan je jedan jaram. Jaram ljubavi. Jaram nije teret. Jaram je sprava koja pomaže da se nosi teret. Bez jarma ljubavi terete se koje Bog traži da ih nosimo, ne mogu nositi. Zato nam treba Isusov jaram. Dođite, uzmite jaram moj, on kaže, i učite od mene. Jaram mržnje na sebe uzima svoje tovare. Jaram ljubavi ima svoje tovare. Pod mržnjom će se svaki čovjek na kraju i sam slomiti. Nas kršćane u svim aktivnostima bi trebala pokretati ljubav. Kažem trebala, jer to nije baš uvijek tako. Ljubav koju smo primili i primamo od Boga kroz Isusa Krista. E sada, lijepo je o tome govoriti, zar ne? Većina od nas o tome može, siguran sam, pripremiti jako dobar govor. Ali živjeti mesijini način života za nas ljude, ja osobno vjerujem i mislim, je čudo u rangu razdvajanja voda Crvenog mora. Možda to nekom zvuči pretjerano, ali ako će iskreno zavirati u svoj život samo u proteklih godinu dana, vidjet će da je to poprilično točno. Živjeti ljubavlju za nas je čudo. Mi to ne možemo. Sami po sebi, u najmanju ruku, ne možemo stalno. Ali Bog je obećao da će nam dati nešto što on zove novo srce i novi duh. I tom novom srcu i novom duhu je to moguće. I sada, ako imamo to novo srce i novi duh,
Naša najveća pažnja treba biti usmjerena na to novo srce i novi duh. Da se to novo srce, novi duh stalno hrani, obnavlja i raste, a da neko, nešto staro se stalno raspada i polako nestaje. Naš život bi trebao biti na neki način opisan riječima Ivana Krstitelja. On, Isus, mora rasti, a ja se umanjivati. Njegov jaram u našem životu mora rasti, a svi drugi jarmovi, kakvi god, moraju polako nestajati. Svjetovni sistem stalno porobljava ljude strahovima. A istinsko oslobođenje od svih strahova se nalazi u ljubavi. I to u ljubavi Božjoj. Dijete okruženo ljubavlju nema puno strahova. Dijete koje je sigurno u ljubav svojih roditelja, svojih bližnjih, svoje braće, sestara, svoje obitelji, jako malo strahova uopće poznaje. Jednako i sa kršćaninom. Dijete Božje koje jako dobro i duboko poznaje Božju ljubav, ima vrlo malo strahova i ti strahovi polako iščezavaju. E sada, možemo li pogriješiti živeći ovim načelom života? Načelom ljubavi i pokrivanja. Tendencije stalnog pokrivanja grijeha svih ljudi. I stalnim životom u ljubavi. Možemo li napraviti grešku? Danski teolog Kierkegaard dao je svoj odgovor na ovo pitanje. Kad su ga pitali o ovome, jer on je jako zastupao ubiti ovo što Isus kaže nama ljudima, da mi trebamo živjeti stalnim životom ljubave. Neko može reći, a ko će se boriti za pravdu? Onaj kome Bog da zadatak. Očito ne ti, ako tako reagiraš. Ili ja. Prisjetimo se da je naš život na zemlji kratak. I da će pravdu donijeti Mesija na ovaj svijet. I da tvoja i moja pravda u najboljoj formi je uvijek malo uprljana. Barem malo. Samo njegova pravda je savršena pravda. I ako nekako stavimo na vagu gospodinove upute njegovim učenicima, njegovim učenicima je zapovjeđeno da žive u ljubavi. A što se tiče pravde, poštenja, to se za njih podrazumijeva da tako žive. Ne da traže od drugih, nego da oni tako žive. Vaš da neka bude da, vaš ne neka bude ne. Ne kaže vi tražite od drugoga da njegov da bude da. Nego vaš da neka bude da. Koliko je do vas, živite u miru sa svim ljudima. Vi sada, kaže riječ Božja, budući da ste otkupljeni, vi živite svijetom kao što je on svijet. Ne vi zahtijevajte od drugih da žive svetom. Vi živite svetom. A prema drugima živite u ljubavi. Amen. Drugima dajte ono što ste besplatno primili. A koji je najveći dar koji smo besplatno primili? Ljubav Božja koja je na temelju Mesijine smrti ulivena u naša srca po Duhu Svetom. Nema većeg dara od toga. Čak i ono, čak i prijeporni takozvani darovi duha koji češće razdvoje kršćane nego da im učine dobro, su dani iz ljubavi. Vruće čeznete za duhovnim darovima, ali pokazat ću vam savršeni put, kaže apostol Pavao. Kad bi sve darove imao, a ljubavi ne bi imao, bio bi ništa. Ja ću reći, bio bi kontraproduktivno. Jel? Čak i ti darovi, ako se koriste, trebaju se koristiti zato što smo pokrenuti isključivo ljubavi. Amen. Kao kada vidimo čovjeka unesrećenog na cesti, pa poput dobrog samarijanca se iz ljubave zaustavimo. I ponudimo ono što imamo. Zavoj, prvu pomoć, prijevoz, što god. Ako to radimo iz ljubavi, onda sve to ima smisla. Tako isto, ako molimo za bolesne, istjerujemo demone, prorokujemo, ako je to zaista autentično, onda to isključivo treba biti iz ljubavi prema tom čovjeku. Svaki drugi motiv pred Bogom bit će osuđen. Zato tu treba biti oprezan. Kršćani su pozvani da manifestiraju ljubav Božju koju su primili i primaju od Boga. Dakle, ovaj danski teolog kad je upitan, nije li opasno
stalno živjeti takvim životom. Možda će nas ljudi iskoristiti. Mi idemo prekriti njihove grijehe, oprostiti nam, neće nas iskoristiti. On je rekao ovako: ako sam ja onaj koji ljubi, uvijek je u mojoj moći izabrati najblaže moguće objašnjenje i pristup. Ako moje blago i za neke druge olakotno tumačenje nečije postupka nastoji objasniti i popraviti ono što neki nepromišljeno, brzo, okruto, grubo, zavidno, zlobno, ukratko, bez ljubavi proglašavaju krivnjom, ako moj ublaženi pristup vidi na drugi način, tada ja otklanjam sad jednu, sad drugu krivnju i tako smanjujem ili pokrivam mnoštvo grijeha. Jeste ga razumjeli? Drugim riječima čovjek kaže: ja ću se uvijek odlučivati za taj put, koliko je god moguće, da pokušam čovjeku pomoći da iziđe iz vlastitih grijeha i prijestupa. Jer kako mu koristim ako ga osudim? Kakve koristi? Naravno, treba osuditi postupke zlih ljudi, zaštititi se od toga, i ovaj svijet brine o tome. I Bog brine, tako da daje da postoje vlasti. Kaže riječ Božja, da vlast nosi mač ili pištolj ili značku da kažnjava one koji čine zlo. Ali mi kao djeca Božja nismo ta vlast. Možda neko od nas održava vlast, možda je neko od nas policajac, možda je neko od nas premijer. Možda. On treba onda sukladno pravdi i poštenju obavljati taj posao za dobrobit naroda. Ali ja sad govorim o većini kršćana koji su obični ljudi. I taj premijer, ako je kršćan, u svom privatnom životu treba živjeti načelom ljubavi. U stvari stalno načelom ljubavi. Ja vjerujem da on, da njegov pristup ljubavi treba biti i u njegovom poslu maksimalno. Prvo milost, pa onda kad Bog kaže, ako treba nekakav sud, eventualno nekakva kazna. Josip je rekao, za kojeg bi svi rekli u pravu si što kažnjavaš svoju braću. Josip Jakov je sin. On je rekao, milost se smije sud. Milost likuje nad sudom. Milost je veća od suda. Milost je veća od kažnjavanja. Veći je onaj koji daje milost nego onaj koji pravedno kažnjava. On je veći. Bog može sve pravedno kazati, zar ne? I bio bi potpuno u pravu. A za šta ga mi više slavimo? Zato što pravedno kažnjava ili zato što je na račun smrti vlastitog sina izlio milost? Pa mi ga slavimo radi milosti. Radi njegove milosti milioni, milioni, milijarde ćemo pjevati. I pjevat ćemo radi njegove pravde, ali prvenstveno radi milosti. Amen. I radi ljubavi. Netko je rekao ovako: izabrati ljubav umjesto mržnje znači proročki vidjeti osobu koja griješi tamo gdje je u Kristu vidi Bog. Ovo mi se jako sviđa, pa ću ponoviti još jednom. Kaže, izabrati ljubav umjesto mržnje znači proročki vidjeti osobu koja griješi tamo gdje je u Kristu vidi Bog. I sad idemo za kraj zamisliti sebe. Nas koji smo primili milost. Postoji jedan moment u našem životu kad nam se Bog objavio. Možda će neko slušati ovu propovijed. Možda će mu izgledati skroz glupa. Ali glupa mu izgleda ako mu izgleda, i meni bi tako izgledalo prije 30 godina, jer nije upoznao ljubav Božju. Kad upozna ljubav Božju, onda će je potpuno razumjeti. Svi mi koji smo primili milost i oproštenje od Boga, imamo period života kad nismo imali tu milost. Zar ne? I sad zamislimo kad je nismo imali, da nas Bog nije gledao već tada kao spašene ljude. Što bi on trebao napraviti s nama? Pa trebao bi nas kazniti. Zar ne? Ali kako nas je on gledao? On nas je gledao onako kako je gledao ljude u Korintu kad je Pavao tamo propovijedao, dok još nisu bili obraćeni. Da se prisjetimo. U Djelima apostolskim se opisuje Pavlov dolazak u Korint. I Pavao je propovijedajući imao neke probleme. I moguće da se malo i uplašio. I moguće da je pomišljao, u redu, evo, sad se tu spasilo toliko i toliko ljudi, to je to.
neću više propovijedati javno, neću pozivati ljude Kristu, možda se malo umorio. I onda sam gospodin Isus mu dolazi i kaže, nemoj šutjeti, jer ja u ovom gradu imam još puno svog naroda. Dakle, on ljude koji još nisu njegovi naziva da su već njegovi. To su ljudi koji su još grešnici i koje, da on Bog reagira po pravdi, on bi njih trebao kazniti. Pravedno kazniti. Ali budući da on njih gleda u Kristu, on već o njima tako priča. I to je pristup koji bi mi vjernici trebali imati i gajiti u svom životu prema svakom čovjeku. Uključujući one ljude koji se nađu na našem putu i naprave nam neko zlo. Uključujući i njih. Možda bi na ovu poruku Krist još samo nadodao onu njegovu nadaleko poznatu izreku. Sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. Tako da ohrabrujem sve nas, počevši sa mnom, ne znajući što nas čeka u sljedećoj godini, da zagrlimo ljubav Božiju. Da startamo u sljedeću godinu sa ljubavlju Božijom. Jer ne treba se roditi od Boga da bi mrzili. Ne treba se roditi od Boga da bi čak znali poprilično dobro što je dobro, a što je zlo. Poprilično dobro. Za to nam ne treba Božja pomoć, niti Duh Božji. Ali zaživjeti u ljubavi i manifestirati ljubav Božju u svakodnevnici, a da ne kažem u momentima kad nam neko čini zlo, kad nas kleveće, ogovara, potkrada, zato nam treba velika milost Božja. A znate što? Dostupna nam je. Nije negdje daleko. Kaže riječ Božja nama kršćanima, ne treba nitko od vas ići u nebo da dovede Krista dole. Niti silazi do pozemlja da ga digne mrtvi. Blizu je tebe riječ, Krist, Logos, sam Bog, u tvojim je ustima. Nastanio te se u srcu i želi izlaziti kroz tvoja usta van. Ima jedna kršćanska pjesma, nije još niko preveo, zove se Vojnik ljubave. U toj pjesmi ona govori o tome kako neki kršćanin odlučuje za sebe, ja ću biti vojnik ljubave Božije. Ja ću se naoružati ljubavlju i manifestirat ću ljubav Božju. Jer nema veće sile od ljubavi. Zar ne kaže riječ Božja, vjera očituje svoju silinu, svoju moć ljubavlju. Osobno mislim da jedan od najvećih utjecaja na Savla, prije nego što se obratio, je gledanje kako Stjepan umire. Pavao, odnosno Savo, je znao da je i Stjepanu kao Isusu montira sudski proces. Pavao je znao duboko u sebi da čovjeka kamenuju da nije ništa sagriješio. I Pavao je gledao sada običnog čovjeka kako umirući moli za sve, pa i za Pavla i kaže, gospodine Isuse, molim te, nemoj uzeti ovo za zlo. Nemoj. A to može učiniti ljubav Božja. I ta ljubav Božja stanuje u tebi i mene. Zato u 2020. neka Bog sve nas blagoslovi. Da što više, odnosno više nego ikad prije, ljubav Božja izlazi iz naših života. Bogu na slavu. Nama i drugima na blagoslov. Možemo se za kraj pomoliti. Hvala ti Bože za ljubav Božju koja je izlivena u naša srca po Duhu Svetom. Ti si Isuse rekao, nema veće ljubavi od ove, dati svoj život za svoje prijatelje. I da si to rekao, a da nisi ništa napravio, ne bi imalo nekog utjecaja. Ali ti si to rekao i ti si to učinio. I hvala ti za to. I nas si pozvao živjeti tako. Pozvao si nas ne da druge pozivamo da žive tako, već da mi tebi na slavu, tebi u zahvalnost, tebi iz ljubavi manifestiramo tu istu ljubav. Hvala ti za godinu koja je za nama. Oprosti nam za sve momente kada nismo očitovali tvoju ljubav. A svi znamo da ih je bilo.
Zato te molimo tvoju milost za godinu koja je pred nama, da u našem životu bude što manje kvasa bilo kakve vrste mržnje, a što više duha božanske zubave, da nam obuzme dušu, želje, motive, osjećaje i na kraju naše fizičko tijelo. Tebe na slavu. I svi možemo reći, ako se slažemo, amen.